pristupu koja je posvećena Domovinskom ratu, a napose obljetnici vojno-redarstvene akcije Oluja. Ova izložba moguća je i zbog podrške koju imamo od Primorsko-goranske županije, a ovdje je s nama u ime županije gospodin Erik Fabijanić, predsjednik županijske skupštine. Evo, pozdravite ga. Jer muzej ima jednu dostupnu uloga, a to je da ispriča priču. Ne nama koji smo u tome sudjelovali, nego našim gostima koji u naš kraj dolaze, ali i onim generacijama koje dolaze poslije nas, da vide što su neki od nas prošli, da bi imali danas domovinu koju imamo. Ja ne bih dalje. Zahvaljujem se 37 godina koji su uspjeli organizirati ovu izložbu i pređemo na noć muzeja i pozivam studenta da vam otvore. Evo, ja sam ti pozdravio da učite. Moj suautor je ovdje prisutni Damir Batistić. Ja bih se zapravo zahvalio svima koji su nam pomogli da ostvarimo ovu izložbu. Prvo svim onim udrugama koje su se zalagale da prikupimo određene predmete, a kao što je i naša ravnateljica rekla tijekom pripreme tog samog posla, ostvarili smo odličnu suradnju sa kolekcionarima koji su, te smo uvidjeli da ima jako veliku građu koju htjedu izlagati. Zapravo bi se riječkim fotoreporterima, riječkim radnim fotografima, čiji su fotografije dodatno obogatili ovu izložbu. No, posebno se zahvaljujem i mojom kolegi suautoru Damiru Batističu i ostalim kolekcionarima, posebno bih naglasio Radovana Đivanovića, čije ćete eksponate razgledati, to su dijelovi srušenih arhitektonskih zrakoplova, i gospodina Damira Dinastića, čije najupravni oznak je kao jednu multimedijalnu prezentaciju ulažemo, i gospodinu Čestinu Komariku i ostalim članovima Hrvatskog časničkog zbora koji su nam donirali vrijedne eksponate za izložbu. Još bih se zahvalio onima bez kojih ova izložba ne bi mogla biti moguća, a to su Rijeka Tekstil Domus koji nam je dao izložbenu opremu, isto tako Rio Rijeka, tvornica koja je šivala prve odore za hrvatske građane u Ličko Vojško, i oni su nam omogućili izložbu potrebom izložbene opreme i evo, ja radim da bi odlužio, već bih predao završnu riječ da otvori izložbu jedan od vrlo važnih aktera Domovinskog rata, a to je pripadnik i jedan od utemeljitelja Hrvatskog ratnog zrakoplovstva, gospodin Damir Bojović. Dobro večer svima, zahvaljujem se dobrodošlici i pozivu da otvorim ovogodišnju noć muzeja. Ovo je 10. jubilarna godišnjica, a isto tako je 20. godišnjica Oluje, 95. godine, ono što smo prošli, znači što je stvorena Hrvatska država. Zahvaljujem se svima koji su sudjelovali u sakupljanju ovih artefakata, opreme svega što ćete vidjeti, što se tiče tog ratnog perioda. Znači da nije ljudi koji entuzijazma, dobre volje, puno dobro je dušo zavrlo, bilo je uništeno, a ovako ipak postaje za posvećenje nama, a pogotovo u budućim generacijama. Sa željom da zapamtite taj postav i da bude dobra posvećenost čitave izložbe, nama stvarima da se podsjetimo kako je to bilo, a mlađim generacijama, rekao sam već 20. godišnjica, znači to što su rođeni, da vide otprilike što je to, u čemu se radi, kako je to bilo, kako stvarno Hrvatska vojska od prvih odmora i od prvih naoružanja,
što smo morali sami stvarati, puno toga se ne mogli ni kupiti, koje to doba sve se nabavilo u višestru količnim cijenima na crnom tržištu. Ja sam bio nekakav početak stvarni za Zagorospa, ako bar govorio, jer sam dole primio 20 godina na Hrvatsku i to je praktično cijelo ovo stvarni i prvo dolačke sredine, čiji sam je kasnije bio godišnji zapovjednik, znači učesnik svih radnih djelađenja, pa i kasnije. Evo, sa željom da svima to bude jedan dobar motiv, da se procenimo što smo prošli, da čuvamo ono što imamo i zbog toga da rešavamo uvijek odvojeno. Hvala.